Prema prvim informacijama, nepoznati počinioci Hyundai su polili benzinom, a potom ga zapalili, a vatra je djelimično zahvatila još jedno vozilo koje je bilo parkirano pored Radulovićevog automobila. Najmanje tri osobe učestvovali su u paljenju automobila novinara. To je policiji, kako saznajemo, ispričala osoba koja je čitav događaj posmatrala sa balkona. Očevidac nije uspio da vidi njihova lice jer su nosili kapuljače. Dok istražitelji utvrđuju ko su počinioci i šta je motiv, Radulović kaže da se nikome nije zamjerio. To se desilo sinoć između 15:30 ujutro kad sam se vratio iz grada, ali nisam bio kolima. Kolo se tu bilo dan parkiran i mlađi brat vidio požaj, strčali smo i tu nije bilo spas. Nikakvog razlog za nešto nemam, nikome se nisam zamjerio i niti sam nešto napisao strašno. Baš ne znam dok malo nema, odmorim glavu i sve to, jer baš ne znam zašto se to moglo desiti. Radulović ne isključuje mogućnost da je njegov automobil stradao zbog njegovog strica Miloša Radulovića, koji se kao šef barske policije posljednjih mjeseci bori sa kriminalnim klanovima u gradu pod Rumijom. I njemu su prošlog mjeseca još uvijek nepoznate osobe bacile dinamit kod njegovog vozila ispred zgrade u kojoj živi. Ne znam ili njegovog rada, ali mi smo i ono kako je on došao, svi smo se pogledali, rekli možda je to zbog toga, nema ništa drugo, ne znam. Baš na tome je sad sve ostalo i pa ćemo vidjeti ovih narednih dan, dva, što ćemo s policije, diskopa i svega toga. Ipak malo je vjerovatno da je ovo poruka upućena Urošovom stricu, saznajemo iz policije. Drugi motiv koji je za sada vjerovatniji, kako navodi naš sagovornik, je lične prirode i usmjeren upravo protiv sportskog novinara Dnevnih novina. Stanari okolnih zgrada nevoljni su bili da pričaju o ovom događaju. Zaista ružno, to je 3 sata, bilo poslije pola noći. Smo gledali sa terase i u očekivanju smo bili da što prije stignu ta vatrogasna kola. Da li su mogli brže, imam utisak, vjerojatno zbog te želje da bi se što prije stigli. Ali eto, sve je bilo kasno, spašeno ipak jedno auto. Inače grozno, što da vam kažem. Policija je jutros obavila uviđaj, a Radulovićevo vozilo će biti upućeno vještačenje kako bi se utvrdio tačan uzrok uništenja.